ostaje na kraju pitanje da ova sestra kaže Pumim to zlato sam dobila na dan vjenčanja. Ne nosim ga. Tijela sam ga prodati, ali nisam sigurna koji je ispravan način prodaje zlata obzirom da u zlatarama ga računam kao lomljeno zlato. Pokušala sam odgovore naći na internetu, ali što više čitam, više sam zbunjena. Ne znam šta bi čovjek mogao da uradi ima zlato. I odnese da ga proda i ljudi mu ga procjenjuju kao polovno zlato, nema druge opcije u islamu osim da ga proda pod polovno zlato, ko što i jest, to je polovno zlato. Tako da ne znam šta je sporno u svemu tome gdje li je ta naša sestra čitala odgovore, ne znam, ali osoba koja ima a, prstenje ili nešto drugo, zlato, prodat će ga tako što će ga odnijeti zlataru i oni će ga procijenti po cijeni koju plaćaju polovno ili lomljeno zlato. Ne znam da postoji neka druga opcija, ako ne bi ga tako prodali, ostalo bi, ne bi se, al najbolje zna, nikada prodalo. U svakom slučaju, nadam se da smo uspjeli pojasniti ovoj našoj sestri odgovor na njeno pitanje.